Dobro jutro, dragi gledaoci. Evo nas utorak, 13. jun. Marko nam je trenutno iza nas na ekranu, ali našli smo alternativu, tu je Marko Louis. Rekli su mi da vam treba neki Marko u studiju, pa nek bude ovaj Marko. Bila je varijanta daj Maraka. Daj Maraka, ja kad sam došao ovde, čovjek čeka da uđe kod Nevene, rekao ako ne stigneš kod Nevene, dođi kod nas i sad smo te uzeli na ceo dan. Sad si nam tu, znači ideš posle među nama, pa si gost u Dnevniku. Ovo je analogni Marko, a ovo je Bitcoin Marko. Ovo je Bitcoin Marka. Ovo je Bitcoin. Dobro jutro, Stepanović. Dobro jutro, narode, dobro jutro, Marko, dobro došao. Ti ne znaš tu ko uđe jednom, on više ne izlazi. Znaš, mi smo Šolakovci. On to ne zna, tako je, on to ne zna. Da ti kažem, prijatelju, završio si sa budžetom Telekoma odmah. Kako si ušao ovde? Ako su ti oni sponzori... To je to bilo to, da, ništa od toga. Šta si svirao, druže, tamo svirao si, to ti je to. Jeste, to, proslave državnih firmi zaboravi. A dobro da ti kažem, i nas u isto, evo Mare i ja smo, baš juče smo se čuli na temu, ja sam vidio neki trailer za glumce, rekao koja je ovo serija, ovo hoću da gledam. Najbolji glumci. Najbolji glumci, bukvalno ide. Jedino je muzika pogrešna, odnosno pomislio sam da nije ovo nastavak neke od ovih crnih serija, crna svadba, kako se zove ovo. Znaš, neka od tih dramatičnih serija nije. Mare, šta ti kažeš? Pa, hoću da ti kažem da je to jedna od najvećih podela u istoriji naše kinematografije, onako kojih je skupio na jedno mesto, svaka čast. Teško je celu onu ekipu napraviti u jednom projektu. Jeste, i ajde, predlažem da odmah pogledamo, pošto to je toliko velika glumačka podela da su morali da stave u dva spota. Da, to je, imamo glumci, anti-Srbi glumci 1 i anti-Srbi glumci 2. Bravo, bravo. Ima nekih anomalija... Limited serija. Limited serija, i voleo bih da porazgovaramo kad pogledamo ova dva spota. Molim režiju samo da pusti. Evo, ja ću da pustim od početka. Smo spremni? Evo. Evo, pitaju ljudi je li ima neki glumac da nije ovde i... ali Srki, ljudi ne znaju predistoriju priče. Ti i ja smo juče, ti si zapravo naleteo na poruku koja nam je od nekog našeg gledalaca prva nas navela na taj spot. A onda kad smo se ti i ja kasnije čuli, ja sam prvo video ovaj dugi spot, a ti ćeš posle pustiti ovaj drugi. I kaže Srki meni u jednom trenutku juče, video sam tamo Jelena Stupljanin, Janketić, koja... Ja kažem, nije bre Srki... Ja baš teo da zezam Jelenu Stupljanin kako je Boki Dimitrijević njen u spotu, a nje nema. Kad ono, druže moj, oni imaju nastavak. Dakle, dva su spota. I strašno mi je da su razdvojili Bokija i Jelenu, bračni par, znači da su dva spota. Sergeja i Baneta. Sergeja nema, čoveče. Bane je na početku, ja ga nisam video, grešna mi duša. Ali ispade na kraju sad onako... Ako bi se nasmejali malo, ispade ko nije u spotu, nije dobar glumac. To si dobro rekao, prijatelju. Ne samo to, nego meni bi bila čast da budem, ja ne znam, Mareta i mene valjda ne vode kao glumce, pa nas nisu stavili ovaj spot, ja sam tu vrlo razočaran. Ti i ja smo, Srki, bili u onim spotovima za voditelje. Ovo su sad glumci. Greota bi bilo, bar neke manje uloge da su nam dali. Jeste, u ovoj podeli ko nije. Da sam u ovoj podeli. Evo sad, šalu na stranu, sad smo se pošali sa šalu na stranu, sad pitam šta su oni uradili da bi oni bili u ovom spotu i da bi to pisalo. Evo, mislim, ja znam, ali reci ti meni... Ti ne znaš, Marko, šta su oni uradili. Šta oni rade da bi bili... Oni su udarili na svetinju države. Oni se bune protiv sistema koji im je pomogao da snimaju serije za Telekom. Moj Marko. Eto, jel vidiš, Marko, kako ti Srđan lepo objasni da bi ti mogao da razumeš. Mlad je čovjek, ali ja bih teo tebe da pitam, prijatelju, za stručno mišljenje. Ova muzika, kao ova podloga koja ide, kako tebi deluje? Ti si čovjek od muzike. Kako ti se čini ovaj zvuk koji ide ispod ovih eminentnih glumačkih imena? Pa, mnogo je dugačak spot i onda je muzika sve ista. Trebalo je da se napravi neke onako malo više dinamika. Je li ovo neko komponovo? Marko, ali morat ćeš, Marko, da priznaš da udara u donji deo stomaka. Ja jučer kad sam to gledao i samo mi je falilo još da bude wanted. Ovi glumci traže se živi ili mrtvi. Još uvek su živi. Mogli bi da se ubaci onaj... Bravo, znači ovo je kao neki horror film vuče, znači žanrovski su ih opredelili da je ovo teška drama. E sad, malo im je bilo što su sve ove glumce stavili u jedan spot, pa su rešili da naprave i drugu sezonu ili ti drugu epizodu. Ajde i to da pogledamo, da vidimo ko se još tu našao, jer greota je da neko od ovih imena ne bude... Srki, samo da ti kažem dok ne pustiš, taj lik na Twitteru se zove Državni neprijatelj, ja sam naravno išao juče da gledam njegov nalog i da ga prijavim kao i svi ostali ljudi kako bi ga što pre blokirali, zatvorili, međutim ono što je interesantno, meni se čini da je on čovek sve to smislio i onako sve mi to deluje kad pogledaš i tekst i simptomatično je da niko tu nije potpisan, dakle jest kao vi igrate na Telekomu, ali i na Pinku i Pink i Telekom, ove barabe više ne treba da zovu. Tako da, pretpostavljam da u jednom trenutku su mu rekli čekaj bre, pa nisi ih sve stavio, dopuni ovo, pa je on onda čovjek i dopuni. A on je rekao, za ove pare, ne! Morat će Telekom još da se otvori, jel? Inače, samo i ovo da vam kažem, taj lik na Twitteru svima odgovara uljudno, sa sve pričom šta sam ja loše uradio, samo iznosim javne podatke koji su dostupni svima i eto da se to ništa ja drugo ne radim. Sav je tako fin i uglađen, znaš. Ja mislim da bi samo trebalo da promeni ime u Državni prijatelj. Da, on je apsolutno Državni prijatelj broj 1. Saradnik, nekako, državni službenik, eto nova serija. To sam isto razmišljao, pošto kunu te glumce koji igraju u Telekomovim serijama. I recimo možda bi mogli sada da snime ponovo, lupam, državnog službenika, ali Lepomir igra umesto Marića. E da. Ja sam državni službenik. Sve iz početka krenu. Posle toga ćemo da vidimo i spot koji je za njih napravljen sa svim njihovim glumcima, ali aj prvo da vidimo ovaj drugi spot, da ne izostavimo nekog od ovih izdajnika. Idemo, bravo, na drugi spot, jer ovo je kao nagradu da su dobili glumačko. Ovo je ipak jedan oblik priznanja. Ovim im se podigo honorar. Apsolutno, apsolutno. Drugo vidi... Ekipa, druže moj, kao u Ocean Eleven. Znači, nema ono... Ko ne bi gledao seriju sa ovim imenima? Idemo, znači, drugi spot, zli glumci... Prodane duše. Jeste, i braća Trifunović, što kaže Marko Louis, kaže, fali samo Bata Živojinović ovde još i to je komplet. Bata Živojinović i Smoki još i svi su tu, potpuno neverovatno. Neverovatno. Ali recimo, vidiš, razdvojili su Baneta i Sergeja, Jelenu i Bokija, ali zato cela porodica Dragičević je u istom spotu, znači to je neverovatno. Fale i deca Dragičevići. Svi i zetovi, vidiš da i Benčina, svi, znači, i zetovi, svi, u Dragičevića svi. Nisu Dragičevići, Dragičevići su. Dragičevići, tako je. Svi su njihovi, samo fali tetka. Ja ne znam šta da ti kažem, ja kad vidim ovu podelu glumačku, onako, srce mi se stegne, pomislim ko će sada glumi, čoveče. Znaš šta sam ja juče pomislio, ti ja smo o tome pričali, a ko će sad više da igra za Telekom? Ja mislim da će njihova produkcija apsolutno da stane, jer oni su zaratili sa svim glumcima, imaju još četvoricu i jednu ženu koju mogu da daju uloge. Da ti kažem, nemoj tako mare, našao si, video si kod Ivana Ivanovića na Twitteru, to si poslao u pripremu, evo ko će da igra. Ajde da vidimo i tu njihovu ekipu, da. Ovo doduše malo... Kraće traje, ali evo. Znatno kraće, druže, znatno kraće. Podobni. Nema puno kandidata. Evo ih podobni. Režija, idemo. Gledajte to sa vedrije strane, ovi glumci će igrati sve uloge. Ne znam... Ja bi samo Srki rekao da su dve dame potpuno zapostavljene bez razloga naše koleginice u tom trećem spotu, Radmila Živković, koju predsjednik sinoć pominje i često je pominje, i Iva Štrljić. To su još dve koleginice, tako da mislim da nije u redu da i one ne budu bar, a i spot bi trajao jedno 5 sekundi duže. Ja da ti kažem, mislim da bi, imam ekskluzivnu informaciju, Iva Štrljić igra zonu Zamfirovu u novom filmu, gde ovog starog Zamfira igra Lepomir Ivković, Neće se koristiti akcenat. Marko Louis je trebalo da radi muziku, ali posle gostovanja na Novo Jes... Da, da, palo u vodu, da. Zapravo će... A Maneta da igra Lazar Ristovski, mislim. Da, bravo, Lazar Ristovski igra mladog... zdravozone. Jo, Bože! Muziku radi Jelena Karleuša. Naravno, Laza i piše tekst, radi produkciju, scenariju i režiju. Evo, ja kažem, pričam sa Markom, muziku da radi Jelena Karleuša, to je win-win. Pa, to, druže, to, to, to. Ona se vidi u tim filmskim vodama, možda prvi put, možda bi bilo nešto zanimljivo. Drugi je žanr samo ovog filma, ali da, ona se vidi u filmskim... Pa folk. A? Pa folk je. Odnosno narodno. Da li bi ono nazvao narodnom, prijatelju? Ne znam, nekako, kog naroda, Klingonaca naroda. Da, da, kog konkretno naroda je to muzika i ja to ne znam. Da, ulazimo u tu muzičku analizu, da. Mare, izvini, kaži. Kažem, kog naroda je ta njena muzika? To nije muzika našeg. Klingonci vole, to je ta vibracija gde Klingonce fura na parenje. Dok kod homo sapiensa to izaziva osip, koprivnjaču i hemoroide. Tako je. Inače, Srki, samo da kažemo to da je predsjednik sinoć u svom novom obraćanju, inače 300 obraćanja ima za 365 dana, on podiže rekorde kod Đoković, uzima slam za Mastersom jedan za drugim. Tako da je u sinoćim, ja mislim da je to bilo jubilarno 300. obraćanje kod Marića, predsjednik pozvao svoje kolege da ne napadaju glumce i da bez obzira što on ne misli ništa isto kao i oni. Evo recimo, Bjelogrlić, šta ja s njim da mislim isto? On je tu kod čoveka, a ovamo kao nemojte ih napadati. Bjelogrlić je tu kod čoveka, reditelja, jel? I to nije za ponos, to i Bijela kaže, dok naš predsjednik se ponosi time što se šibo na utakmicama. Evo, ima i svedoke Jehovine, tu mu je Đukanović advokat koji je pričao svojevremeno, kaže Aca i njegov brat, pa tukli su se... Po desetoricu bacaju. Po desetoricu, kaže, nema više živih svedoka, ali to je, verujte mi na reč, bilo tako. A ovo Bijela kad bije reditelja, to je skandal, jel? Da, inače predsjednik sinoć, Srki, ja bih rekao nakon tog njegovog nastupa da on ništa nije razumeo od poruka koje mi njemu šaljemo. Taj nastup sinoć je opet onako osion, ciničan, on se inati, veoma je osvetnički raspoložen. Nemojte ni da gledate, to je sve isto, ništa novo nemam da vam kažem, sem onog dela što ako se ti nečega, Srki, setiš pa ćemo se posvetiti tome kako ga je Marić sve vreme prekidao i kad ga sinoć nije otresao zemlju, ne znam kada će. Ne znam da li ga je otresao, jer Marić je jutro, gledao sam ga u Jutarnjem, bio prilično tih i povučen. Da li se nije naspavao? Pa ispričao se sinoć, da. Previše je pričao za ukus i moji i moga predsjednika, ali što ti reče, predsjednik drži sva 4 Grand Slema ili ti gostovanje u Ćirilici, na Pinku, sve u istoj nedelji. Samo, dakle, Srki, da bi građani mogli još jednom da razumeju. Ti i ja radimo svaki dan, osim letnje pauze, i uradimo 200 epizoda za sezonu. A on za 365 dana 300. Dakle, on ne maša ni vikende, ni Božiće, ni praznike, ni Uskrse, ni sve prve majeve. To govori da smo mi lemčine, a da je on vredniji od nas. Ali Marko Louis ga stiže s obzirom da je od jutros 2 emisije odradio, znači ti si sada na, ne znam, 290. Pa da, u suštini kad sam već tu, bio sam na Jutarnjem, svratio sam kod vas, posle toga među nama, među vama. I ideš uveče u Dnevnik, to ti je još ostalo, da ti kažem. Kad sam već tu, da iskoristim ceo medijski prostor. Na ovim izdajničkim medijima dobrodošao si, ne znam. Ajde sad dok si nam tu da kažemo gde ljudi mogu uživo da te vide, imaš svirke. Neki ljudi koji prate vašu emisiju, ne znam da li znaju da sam ja objavio nov album. Beskre 2 pre neki dan. Ja sam video kod Ivana Ivanovića, je li to sa novog albuma? To je sa novog albuma. Fantastična Ružica, fantastična. To smo uživo prvi put odsvirali. A eto, sad prvi put gde ćemo nove pesme svirati je sad u Loznici, će biti koncert u četvrtak 15. Mare je rodom iz Loznice. Moj rodni grad, da, lepo se provedi tamo, druže. Hvala puno. U Loznici na... Nek pozovi ekipu, sutra dan sam u Bečeju. Obavezno... Zemljaci, ako niste slušali Louisa i njegovu muziku, ja jesam u nekoliko situacija. Ako se sećaš, dok sam se ja bavio organizacijom žurki, dogovarali smo i neke bili zajedničke poslove. To je bilo pre jedno 7-8 godina. Tako da ja znam i pratio sam i uživo i ovako pesme znam. Tako da zaista preporučam ovaj put i mojim tamo zemljacima i svima ostalima da dođu to da čuju. Koji ti je procenat za ovu reklamu? Hvala puno. Sve ćemo se dogovoriti. Znači, Loznica, Rio Tinto festival, to nije u stvari bio. Petak je Bečej. Dobro. Petak 16. Tako je. A eto, najavio bi jedan koncert, bit će ove godine na Montreux Jazz festivalu i ponosim se s tim. Montreal? Da, ne o Montreal, nego Montreux Jazz festival, to je, ne znam da li si čuo za taj festival, to je jedan od poznatijih na svetu, vezano za jazz muziku, mada sad nije više samo jazz, nego i world music i pop i soul i funk. To se održava gde? U Ženevi. U Ženevi. U Švajcarskoj. Tako da, evo jutro sam isto bio na jutren programu, moj PR rekao, što ne kažeš na intervjume da se na Montreux, što se ne praviš važan? Eto, ajde kod vas da se pravim važan, bit ću u Ženevi na Montreux Jazz festival. Bravo, kad mogu da te vide dobri ljudi u Ženevi? 11. jula, da. Iš, čoveč. A pre toga na Arsenalu 30. juna, tako da... Kragovac, Arsenal Fest. Tako je, da. Svaka ti čast, brate. Ti si rekao da moraš da pališ, je li tako? Idem na šišanje, evo imam još 3 minuta. Dobro, dobro. Ja moram da ti kažem, imao sam tu čast i da nastupam sa tvojim ocem svojevremeno, jednu proslavu smo radili, da li je bilo za neku firmu pokojni Miloš? Ti pevaš? Ne. Bogu hvala, ne, jer ja kad zapevam umre beba pande negde u svetu, veruj mi. Mi nas dvojica ne pevamo, ali volimo. To su oni najgori. Znaš, svi glumci vole da pevaju, a mnogi od nas nisu baš to. Poljoprivrednici su moje glasovne sposobnosti koristili u rasterivanju vrana, komaraca i ostalih insekata. Eto, na to moram da kažem da ni ja nisam nešto pevao kad sam počeo, ali je sve vežba i trening. A vidi ga sad, čovek! U, prijatelju, slušao sam te, nije, znaš, ima tu... Na početku, nisam me slušao na početku. A, dobro. To je bilo bolno. Mislim, ljudi su mi rekli onako sa strane kao, mnogo lepo imaš glas, mislim, falširaš, ali ti je ono kao dobra ideja. Ja ne znam šta si radio, ali bar ono što sam ja čuo, ono deluje impozantno. Samo da kažem da je sve moguće. Sve je moguće. E, bravo, to smo imali u petak, natpise na majicama, sve je moguće. I to se pokazalo kao ispravan stav. Dobro, Mare, šta si hteo, izvini, da kažeš još nešto? U principu ništa, ako će Marko da krene, da ga pozdravim, da mu se zahvalim, eto što je došao jutros u 6 na televiziju i ostao nekih 4-5 sati s nama da se druži. Žao mi je što ja nisam tamo, ali bit će još prilike za neka zajednička druženja. Hvala na spontano. Brate, vas da si dobrodošao kod nas, da imamo uslove pa da dođeš i ovde neku laku svirku da opletemo. Pa šta, gitarista neka nešto tapšemo. Ja sviram malo i tarabuke, svirao sam svojevremeno perkusije, tako da... Ništa nam više ne treba. Ništa nam više ne treba, eto. Eto, sve na, ajde da vas napustim, da vam... Živ bio, brate, živ bio. Lepo emisiju, želim, živeli. Hvala ti još jednom, Marko Louis. Hvala ti, Marko, svako dobro, druže. Ćao, brate. A ti, Marko Stepanoviću, da ti kažem, pitaju ovde ljudi, vidio sam poruku, kaže, šta je bre Maretu, što glumi COVID? Ma kakav COVID, ja sam danas inače trebao da izostanem, kao što vam rekao juče na kraju epizode, da odem da završam neke svoje privatne poslove i to ću odmah sad u 10 da krenem, ali sam onda shvatio da imamo ti i ja dovoljno vremena da odradimo bar prvi deo emisije i da se javim ljudima, pa ti kažem nešto mi žao što ne dolazim na posao, ja sam se ozbiljno navukao na to naše druženje sa ljudima i s tobom tu, tako da, a onda umeđu vremenu juče sam počeo da slinavim, ljudi kažu da se to već u programu juče osetilo i sad me je dohvatila prehlada, tako da, eto, vidjet ćemo, ja se nadam da ću ja to pregurati, juče sam gurao na nogama, pa nadam se da nije ništa strašno. Mislim, ne osjećam se ja loše, ali to je ono, znate već sve posledice, balavljenje, kijavljenje i to je to. Dakle, odgovor za sve vas koji pitate, evo, pitanje je Predrag, kaže, je li to Marko relociran? Nije, tu je, živ je i skoro pa zdrav. Tu sam i da vam kažem, tu sam i daću sve od sebe da već sutra odmah dođem da radimo, a do protesta ima da se oporavim, da budem ko zapeta puška. E, ovaj protest kad pomenu, vidim da je predsednik oduševljen protestom i kaže da ništa neće da ispuni, bar koliko sam ja juče slušao. Jeste, neće ništa da ispuni, jasno je to, i rekao je juče da njemu ništa nije jasno šta mi to radimo, i on kaže da su ovi naši govori, odnosno ljudi koji su govornici na našim protestima, da je to ubi Bože i da tu on ne vidi nikakvu ideju i da to on ništa ne razume. I ja sve više kontam da on nas stvarno ne razume. Znači, jer prosto oni imaju potpuno, on zapravo ima potpuno drugu percepciju šta je i kakva je politika, on se zatvorio čovek potpuno u svoj taj politički svet, rasterećen empatije i dalje, ja ti kažem, posle svega ipak očekujem, možda sam veliki optimista, neki njegov intervju gde će zaista da kaže ajmo ljudi malo da smirimo, da vidimo, ne, on tera ono njegovo i mi ćemo morati da budemo tu još odlučni. Kaže, juče, rekli su da ne vole tu reč radikalizacija, pa su rekli zaoštravanje protesta. Da, ne volim reč radikalizacija, ne volim da je pročitam ni sa papira, ni na slici da je vidim. Ništa što je radikalno ja ne volim i slažem se da ne treba ni da koristimo mi to. Prosto protesti će očigledno dobiti jednu novu dimenziju i moraju je dobiti, jer ovo, koliko god smo mi veličanstveno do sad to radili, viš da ne staje ništa. Niti predsednik staje, niti staje propaganda, evo videli smo taj jeziv. Od 2012. se nama dešava jedna radikalizacija društva, Srpske radikalne stranke. Tako je, raširili su se, kako kaže Ćuta, slobodni radikali, svuda, nemoj radikalizaciju, mani me radikalizacija, evo pade mi telefon čim sam rekao radikalizacija. Jel vidiš, pa nije to dobra reč. Video si juče da je, meni je bio onaj moment gde Marić baš onako prekida predsednika, ne znam šta mu je ono trebalo u životu. Znaš šta ja nešto, druže, razmišljam? Da li je Marić provalio da ova priča ide ka svome tužnom kraju, pa si on malo opustio, počeo i onda upada predsedniku u reč. Još moje kaže, nemoj Mariću, ćuti. Ne, sad si na kraju, na kraju si, pa mogu malo da te povjebavam. I meni se tako učinilo. I smeje se kad ga prekinao. Ajde, pusti, molim te, Srki, taj deo gde je predsednik potpuno više izgubio živce zbog Marićevih upadica, da ljudi to vide. I samo obratite pažnju na Vučićev izraz lica. Gde si to posla... A, evo ga. Prekida ga Marić. Samo trenutak. Kratko je, inače, pre ovog momenta koji ćete vi sada vidite, Marić ga je prekinuo jedno 10 puta i Vučić jedno 10 puta. Marić, jel mogu samo 2 minuta? Znači, Marić, međutim, nešto se razgoropadio. Ne, evo ga, može, režija, puštamo. Ajmo samo da završim, ko Boga vas molim, odgovorit ću vam na sve. Ti si Hitler, ti si nepomenik. Evo, ovdje ima Napoleon. Napoleon. Ajmo samo da završim. Taman sam krenuo. Nemoj kod Hitlera da me prekidaš. Ti si, ba dobro to, nego reci ti meni. Znači, ovaj bi njega da... Ne može. Odgovorit ću vam na sve, samo nemojte, Mariću, nemojte i vi da mi platite za sve one koji su me vređali i ponižavali. Nemojte to da budete vi, Mariću. Tako ćeš ti njemu... Ja ti kažem, Srđane, on je sigurno počeo i on ko veli, a, ova ide pred kraj. I samo mu nabacuje loptu na ove ružne teme. Tebi su rekli, ovo, spremio mu 24 priloga, jesi video, pušta mu, pustimo, prilog, broj 19. Znači, neverovatno. Ono sve, oni skupljaju neke razne ljude koji su ne znam šta rekli, onda ovaj dobija priliku da se on inati, da viče, nisam, ja sam hrabar i ostale gluposti. Znaš šta, lepo je počeo bio. Počeo je emisiju, sam uvereno, pomislio sam, čovječe, ništa nismo radili s protestima. Vidi ti kako on, ništa, kaže, ja ovde imam, ovo su moji privatni papiri, ja sam platio istraživanje, ma oni su, go, ništa, nema ih, ćao, doviđenja, prijatno. Jesi ti, druže, provalio da on samo radi istraživanje i slika se po televizijama? Pa, šta ti? On non stop priča o istraživanjima, on kao da radi na televiziji i bori se za gledanost. Pa, nego šta? On je čovek rejtinga. Zato idete i zato ima 300 emisija, Mare, razumem? To je ispiranje mozga, znači, to je... Ispiranje mozga, ozbiljno, bre. Džabe menjaš kanale, razumeš? Ima ga na Historiju, Discoveryju, Sport klubu. Nema ga na Sport klubu. Ne možeš ga promašiti, ali ga ima na Areni. Ima ga na Areni. Pre Jokića drži govor. Inače, da ti kažem, sve ovo što sad rade, meni se čini da prave jedan sunovrat potpuni Telekomu. Rekli smo, Telekom više neće imati s kojim glumcima da radi, ne znam koga će sve da traže za nove serije, ako uopšte i budu snimali nešto novo, pošto ne snimaju, jer su izgleda dužni ko Grčka, a s druge strane i Arena koja je toliko platila Premier ligu, a ni u ludilu mozga te pare ne može da vrati, jer je ipak kablovski kanal. Tako da u Telekomu će biti vrlo interesantno u danima i mesecima koji dolaze. Pa puštaće se reprize i angažovaće mlade, još neiskvarene glumce koji nisu članovi nijedne partije i nemaju na Facebooku lajkove, ne znam, na proteste i tako dalje. Znači, ta ekipa im treba. Ne znam koliko ih je ostalo, pošto mladi, koliko vidim, izlaze na ulice, mladi ne ćute, studenti su se priključili protestima. Nemam pojma, valjda i oni imaju neko pravo glasa. Imamo preko 1000 potpisa akademskih građana, profesora, istraživača, univerziteta, dakle, ozbiljne intelektualce. Mislim da je taj broj sad više i prešao 1000. I htio sam nešto ti kažem, ljudi misle da su sad naše kolege glumci najviše napadnuti, a u stvari i oni, a i mi iz medija Šolakovih, na koje isto ovo ide, ta kofa svega i svačega, mi smo samo vidljivi u javnosti, pa to tako deluje. Ali u problemu su s njima i poljoprivrednici, sad će dođu i prosvetni radnici, kritikuje on i ovog profesora koji je govorio Sabine i ove sve druge. Dakle, nije uopšte bitno to, nego mi radimo javni posao pa se to vidi. A ugroženi smo svi. Juče se čak i Miloš Biković oglasio i rekao nadležni moraju da reaguju i ako su ovo kolege za odstrele, evo streljajte i mene i ja sam tu sa vama. Jeste. E sad tu, meni je, ja sam kod Bikovića to i našao, kod njega sam, jer ja ovog nisam ranije vidio to. Idemo, Mare, samo da najavim, da završimo, idemo lagano na reklame, opominjima iz režije. Onda ću ja ovde, Srki, da se zahvalim i tebi i gledaocima i da krenem dalje ovako prehlađen, da odradim taj posao zbog kog danas nisam u studiju. Još bi ja naravno s vama pričao, ali sutra ćemo sve da nadoknadimo, obećavam. Ništa, drž se, Mare, pozdravljam te, vidimo se sutra, nadam se uživo. Idemo na kratke reklame, pa se vraćamo ovde sa još jednim gostom. Dobro, dragi moji, evo, vratili smo se u studio i imam veliko zadovoljstvo da vam predstavim jednog meni dragog čoveka, kolegu, komičara, Branka Krsmanovića. Branko, dobro nam došao. Koja je glavna kamera da maknem? Ova što ti svetli, vidiš ovde. Eto, Branko Krsmanović ili, kako ja volim da kažem, Keanu Reeves sa AliExpressa. Branko Krsmanović, tvoja priča je dosta zanimljiva, 20... Pa onako, nije baš za film. Nije baš da bi Telekom dao pare za neku seriju. Nije čak ni za jutarnjeg programa, ja mislim da si je previše napuhao čak i za ovo. Pa vidi, mora da se pravi taj hype. Prvi put si na televiziji i ovo služi kao promocija, jel' tako? Znači, ono što ću ja reći, a ti nikako nećeš reći o sebi da si sjajan komičar. Reći ću to. Da, pitajte me, reći ću se, pričat ću vam satima koliko sam dobar. Branko je došao iz Sarajeva, doselio se u Beograd u potrazi za karijerom i srećom pre nekih 6 meseci i moram priznati da se dosta dobro uklopio. Ti si sa mnom nastupao sad već i 10-15 puta. Kako si se odlučio da iz Sarajeva pređeš u Beograd? Šta te je nagnalo? Apsolutno nužda, čista nužda, jer ničega nije bilo u Sarajevu. Ogromna nužda. Dobro, u Sarajevu nema scene? Nema nikakve scene, ima par komičara koji su čas aktivni, čas nisu i mimo toga... Ako nađu neki posao, onda nisu aktivni. Da, to znam. I došao si, mislio si bit će ovde čupavo, bit će borba. Da, mislio sam kad dođem da ću morat raditi 2-3 posla, da ću morat... 1000 nekih stvari, međutim, ispostavilo se. Građevina, bauštela, ništa od toga. Da, krenuli su na... Ne baš fizički. Pa dobro, ti si, ljudi ne znaju, kako i da znaju kad te prvi put vide, školovan. Ti si završio engleski jezik, ti si profesor engleskog jezika. Nisam obraćao puno pažnje tokom predavanja, tako da nisam... Znaš ono osnovno? Nisam strašno obrazovan, usputno sam obrazovan, slušao sam povremeno dok su mi govorili. Dobro da ti kažem, ali imaš diplomu, nisi kupio. Nisam. Molim lepo, što znači da si ti validan profesor engleskog jezika i ti bi mogo sad recimo da ne radiš kao komičar da malim Kinezima online držiš časove engleskog. To bi mogo, da. To vidiš. Zato sam bilo šta, samo ne malim Kinezima engleski. Dobro. Ili bilo kome, radio sam jedno vrijeme kao predavač engleskog, ali to mi nije... Nije ti se dopalo? Nije mi se ni malo dopalo, da. Nije ta reakcija publike bila. Ono što ljudi isto ne znaju, ti naginješ malo ono što se zove crni humor, koji je fantastičan u tvojoj interpretaciji i ja sam provalio, par puta mi je Branko otvarao nastupe i ako ne kažem da će slušati crni humor, bude onako prilično šok jedan. Da, u Kraljevu ja mislim bilo. U Kraljevu je bilo to prilično izraženo, da, sad situacija je bila da je većina ljudi prisutna na tom nastupu prvi put na stand-up komediji ikada i ne znaju šta baš da očekuju. Ja na to nisam obratio pažnju, mislim da sam imao par žalbi na pauzi. Bilo je par starijih gospođa zato što je ceo tvoj prvi blog bio vezan za penis, pa si presekao jednom kratkom pričom o vagini, ali si im rekao ne brinite, vratit ćemo se na penis, što je dosta izazvalo burnu reakciju. Naravno, bilo je smeha, bilo je reakcija. E sad, ono što smo pričali posle, isti taj materijal sutra uveče u klubu Ben Akiba, veče crnog humora, ja sam došao da vas gledam, ti si bio apsolutno najbolji. Jer publika je bila tako nabaždarena. Pa dobro, da. Pa dobro. Ajde, dobro, pustit ću te. Ali reci mi, kako izgleda kad ne ide baš dobro na nastup? To ti se isto dešavalo? To mi se često dešavalo, da. Ili bude pravo dobro, ili bude pravo loše. Dešava se ponekad, dešava se. Znam da treba govoriti samo kao, a dobro, inače bude ok, ali ne bude nekad užasno, bude užasno, bude nekad užasno, bude jako loše. Jer kad krene loše prvih 5 minuta, onda znaš da te do kraja ne čeka ništa, osim... Ambisa, kako kažeš? Samo gledam u ambis nezadovoljstva, ako je teater, ako nema... Ako sam ja osvjetljen reflektorima, onda ne vidim publiku, samo je ambis nezadovoljstva ispred mene. Kad vidim publiku, onda vidim nezadovoljstvo, očigledno, onda je lakše. Onda i vidiš u očima taj moment. Ali divno, vidi, ti si počeo zapravo sa Goranom Vinčićem si puno radio. Ja sam, ali moram biti fair prema Omeru Hodžiću. S njim sam zapravo počeo od samog početka. Ajde neko da bude fair prema Omeru. Moramo biti fair prema Omeru. S Omerom sam počeo od samog početka i on mi pružio ogromnu podršku i zbog njega sam imao neku početnu karijeru u Bosni i Hercegovini, u Mostaru. Da, Omer je Mostarac i tamo u Kuda Brašević. I jedini pokretač scene u Bosni i Hercegovini kod kog sam mogao da odem da bi krenuo dalje. Da, od Omera si krenuo preko Vinče... Ne bi sad da govorim da prelazim preko... Pređemo preko Omera. Ne bi sad da govorim da su to ljestve. A Omer izgleda kao da si prešao preko njega. Buldožerom nekim prosto. Ne, to mi je prijatelj koji mi je pomogao da staje... Šta si mi pričao o njemu, ali dobro, nema veze da ti kažem, televizije, pa svakako treba. Imaš sad puno nastupa, planiraš da se otisneš i u beli svet i da upotrebiš svoje znanje engleskog, ne bi li karijeru gradio van Srbije? Iskreno, na fakultet engleskog jezika sam se upisao da bi mogo nekad raditi stand-up na engleskom. Međutim, tad nisam uopšte počeo raditi stand-up, samo sam se počeo pripremati za engleski, za rad stand-upa na engleskom, iako nikad nisam radio stand-up do tada. Tako da sve sam položio u taj koš, tako da ako to ne uspije... Pa dobro, ostaje ti uvek ovda teritorija ex-Jugoslavije gde jezik nije problem. Ja, to ostaje, da. To je dobro. Ne bih rekao da ostaje, to je zapravo primarno tržište, odatle sam tu, hoću da radim. Nastupao si po Hrvatskoj, dobro, po Bosni svakako, po Srbiji, sad već tu si domaći, što se kaže. Beograd, Šabac, Kraljevo, Novi Sad. Bio si i... To je to. Gde si bio? Imao si solo nastup Aranđelovac? Aranđelovac, Novi Sad. Tu si već, vidi, ti si rezident u Akibi i u Gerili u Novom Sadu, tako da... A gde imaš nastupe sad ovog meseca, da još možemo da te vidimo? Ovog mjeseca imam 21. crni humor u Akibi. Eto vidiš. Da, ali vidjet ćemo kako rezervacije budu, još ne znam. Pa posle ovog tvojeg gostovanja sigurno će planuti karte. 21. Akiba, osim tebe na večeri crnog humora... Aleksandar Perišić i Ana Zlatanović. Vas troje? Da. Gde je Silić? Silić je zauzet čitav junija. Oduzet je. Oduzet je skroz. Šta sam još hteo da kažem, evo neku poruku da pročitam. Mira kaže za ovaj festival, jazz festival Montreux, kako se zove? Kako se zove festival ovaj najpoznatiji u Ženevi? Jazz festival, to je najjači festival na svetu, svaka mu čast za Marka Louisa. Evo, kaže, Srki, je li Branko sad Šolakov Veliki pozdrav za obojicu. Pa polako prelaziš u klub Southampton, a kad smo kod sporta, ti si ovako visok, pratiš li basket? Pratim, sad kad sam ga prestao trenirati, trenirao sam neko vreme basket, ali ga tad nisam pratio, što je jako čudna kombinacija. Čudan si, Branko, da. Trenirao sam basket, nikad nisam pogledao utakmicu. Jednom sam pričao sa, išao sam neki kamp košarkaški, pričao sam sa nekom legendom srpske košarke, ne mogu da se setim imena. Znam da je velika legenda. Neki Vlade Divac. Nije Vlade Divac, stariji je od njega. Poznat je po onom nekom potezu kad se dobacivo odbojke za vreme utakmice s nekim... Kićanović. Drugi. Slavnić, Moka Slavnić. Slavnić, da. Znam da sam s njim jednom pričao, on mi je rekao kao, nabrojim svojih 5 omiljenih igrača ikad. Ja sam se mučio da nabrojim 5 igrača uopšte. Uopšte? Da. Morali sve iz košarke ili... Messi? Nabrojio sam 4 kod 5, sam rekao, ne mogu... Dvoumim se između toliko njih. Sam si kakav je to udarac na njegov ego bio, znaš? Ja nisam njega. Vi ste čuvena ona legenda, bože, kako se zoveš ono? Kako ono, da. Jel beše, nije Divac, nešto čovjek stoji. Da, sad mi je jasno zašto si odustao od karijere košarkaša, ali čestitke sve Denver Nuggetsima i Nikoli Jokiću koji su osvojili NBA ligu, dakle, prvi put u 44 godine Denver Nuggetsi su uzeli titulu noćas, svaka im čast na tome, eto. Što se tiče, kaže Jelena, topli pozdrav za Branka Krsmanovića iz hladnog Sarajeva. Ovo je neki tvoj, neka tvoja. Zar slušaju Sarajevo? Da. Gledaju nas u Sarajevu, pozdrav za Sarajlije. Jedan meni blizak SNS-ovac kaže da su glumci za lovu spremni da rade sve. Da li je to tačno? Nije. Naravno da nije. I ta lova se zove honorar. A mi nismo spremni, nisu čak ni komičari spremni da rade bilo šta za lovu. Ja ću raditi sve u ovom stadiju karijere, tek sam došao u Beograd, radit ću sve, da. Evo, osim Branka, većina komičara i glumaca nije spremna da radi sve za lovu. I Branko kad kaže sve, on misli bukvalno sve. Da, tako da ide i po kućama nastupa ako treba. Da, nastupaš nekom u dvorištu ako treba za određenu naknadu, za vrijeme porodičnog roštilja. Pričat ću šale dok se djeca igraju ganje oko mene, nije problem. Bez mikrofona. Tolika je frka. Da, frka je. Ali vidi, da ti kažem, mlaci, ti tek 28. godinu si uzeo. Da. Znači imaš još vremena da se snalaziš, da se pripremaš. Ne bi ja na tvojom mjestu toliko žurio. Jer se to neko šunja. Da li se šunja? Po studiju šunjaju se. Ide Džaja na operaciju kuka. Pa šta da radimo? Bio sam u Akibi kada ste obojica imali nastup, bilo fenomenalno. A pozdrav iz Helsenborga. Hvala, Aleks. Aleks, sećam se, upoznali smo se u Akibi, jeste, imali smo neke, ti i ja smo, ja mislim, možda je još neko bio sa nama. Sećam se, da. Od nekih. Da. Kad ćemo vidjeti tvoj novi solo show? Pa pošto sad ide ta pauza neka, ljetna pauza u stand-upu, jer je kao gotova stand-up sezona. Pa da, lagano se gasi ono, kako dolazi lepo vreme. Od septembra ja se nadam da to kreće. Već imam spreman show, preko ljeta ću raditi na nekom novom materijalu, možda se to potpuno izmijeni do septembra, vidjet ćemo. Pa tad bi trebao da krenem sa solo showom. Jel to nama nešto priča režija, a? Ne. Da li, ono što je zanimljivo ljudima, što ne kapiraju koliko je teško napisati novi stand-up. Ja čujem nešto, a? Nešto, ništa. Ništa ne pričaju nama, izvadit ću ovo iz uveta jer mi smeta. Koliko je teško nov materijal napisati? Mi imamo recimo to u Akibi veče novog teksta. Da, pa znaš šta, meni nije teško, iskreno, meni je. Ti si skriboman. Da. Sjednim, napišem, to je gotovo. Ja sam primetio to kod tebe, zato te to i pitam, što ti svaki put kad imamo nastup, ja čujem barem 20% nekog novog materijala. Ne znam odakle ti ta inspiracija, šta te... Da, pa dobro, pravo sam talentovan, mislim da je to razlog. Bravo, brate, skromnost nije dobra u ovom poslu. Ali ne, pa sjedim i pišem, mora sjediti pisat, to je... Dobro, jesi savladao Beograd sad malo? Ja sam one rute koje meni trebaju, u gazu sam ih. Ja se sjećam... Do Akibe, nazad kući, do Mirjeva i onda... to je otprilike to zapravo, Knez Mihajlova, to znam. To znaš, Skadarliju jesi obišao, nisi? Nisam, ali znam gdje, čuo sam. Ja se sjećam prvi put, kad smo nastupali zajedno, je rekao, ajde, uspuci mi Mirjevo, proći ćemo, odvešću te kući, skrećemo i sad dolazimo do Mirjeva, rekao, gdje si Branko? Ne znam. Kako ne znaš? Pa koja ti ulica? Pa nema te ulice na džipiju, kako nema čoveče? I jedva nađo smo nekako... Pratili smo slijepi instinkt. Da, bukvalno. Pa, da, slepi je pravi, Branko je momak za pobjede, jeste. Ima li negativni komentara, može li neki negativni komentar? Da ne bude sve jednoobrazno. Nema, ali mlaci polako, negativni će tek da dođu. Ovo je, računam, prvi put te vide, pa ljudi malo da te podrže vetar u leđa, jel? To nije ljudska priroda. Pa šta bi ti dolo u leđa? Ne, ne, imate onda finu, jako finu publiku. Imamo? Imate, da. Stvarno, to sam iskusio kad sam nastupao s tobom, jer inače dolaze ljudi koji gledaju jutarnji program. Stvarno, najfinija, najbolja publika je... I to je tako. I onda ti tako nefin izađeš pred njih i sve zasereš. Ali dobro, šta da ti... Da, to se desilo u Kraljevu jednom, nemoj da... Kaže, Srki, brate, gost je vrh, ali vidi se trema, pomozi kolezi, razbi mu taj mrak, odličan je, Mihajlo iz Osla nas pozdravlja, hvala Mihajlo. Hvala Mihajlo, ali prvi put sam na televiziji, da se razumijem, ovo je prvi put, imaju ljudi za kamera koji su, ne znam. Ja razumem potpuno, vidi, za prvi put ovo je fenomenalno. Znači, s obzirom da smo onako dosta, kako da kažem, nije nepripremljeni, ali ušli smo u program, ok, dva drugara koja će da pričaju, prvi, ne i posljednji put. Ja sam se spremao sinoć sve vrijeme, nisam spavao sinoć. Stvarno, tako izgledaš? Sve vrijeme sam se spremao, hvala ti. A kako si se spremao? Kako se sprema za ovo? Sklekovi? Sklekove sam radio, da uradio sam nekih 30-35. Masturbacija nije spremanje, Branko, da znaš. Ne, ne, nisam masturbirao. Zapravo, ne masturbiranje je spremanje, jer onda... Fokus, kao Nikola Tesla, da bome kastracija. Nisam večero, nisam doručkovo. Zašto ne ideš na ultrazvuk, čovjek? Ne, ne, ali moram biti, da bude moštar. Gladan. Da bude moštar, da. Madam se sad manta, ali... Pa treba da mi padneš ko ona voditeljka na Pinku u sred programa. Nisam mislio da se vidi trema dok sad nije, ali dobro. Sve se vidi na televiziji. Sve se vidi na televiziji. Ali da ti kažem, Branko... Nisi ti Dabanović pa da imaš negativne komentare. Nikola se šali, naravno Nikola voli Dabanovića. Vidi, sve kolege koji su bile ovde, naspi gostu, razgibavač u Srki, jes da mi ovde se ušljama. Ne pije Branko. Branko pije svaki dan, da. Nije svaki dan, ču sad svaki dan. Dobro. Nema negativnih poruka. Cile i Sarajeva. Nemoj odustak dok ne nađeš barem jednu. Nema, evo, Cile iz Sarajeva došla je u Beograd 97. Srki, tvoj gost je u pravu. Ima jedan puno bolji komičar za crni humor. Vjerovatno je on upoznat pa je tako skroman. To je Maretov predsjednik. Bez premca je za crnjak. Leteći mogući automobili. A vidi, za razliku, on jeste crn, ali nije komičar. Komičar mora da ima punchline na kraju toga. Mora da bude smešno. Znači, i taj crni humor i ono što bi bilo na granici mora da bude smešnije. Pominjao sam ovde u emisiji, gledao sam intervju Eddie Murphy i Jerry Seinfeld. Dobro. I pita ih novinarka o tome kao fora koja je uvredljiva, koja je onako malo jača, koja je... I odgovori su bili fenomenalni. Eddie Murphy je rekao, najčešće ono što je baš uvredljivo nije smešno. A Jerry Seinfeld je rekao, ja vagam da li je smešnije ili uvredljivije. I ako je smešnije nego što je uvredljivije, znam da će fora proći. Znači, to je ono čak i na nekoj sahrani u nekom momentu kad nije mesto šali, ako se dogodi neka šala i bude dobra, ona može da prođe. Ali ako šala nije dovoljno jaka... Ja imam problem što ja mislim da ja zapravo nemam socijalni osjećaj šta je uvredljivo, jer ja kad pišem, ja pišem, aha, ovo mi je smiješno, a uopšte ne shvatam da će to drugi ljudi da slušaju i da će drugi ljudi, uopšte ne gledam tu varijantu, tako da mislim da iz toga proizlazi taj crni humor, koji zapravo ne bi bio crni, da samo malo obratim pažnju, da postoje ljudi koji će to zaslušaju. Ali ja mislim da ne treba da obraćaš pažnju i da treba da to kako izlazi iz tebe, jer opet jedna legenda komedije, Ricky Gervais je rekao to kad mi kažu ja sam uvređen, kaže ok, to je kao da ti kažem ja sam gladan, verujem ti da si ti uvređen, ali to je samo tvoje mišljenje i tvoj balon iz kog ti gledaš. Naravno, i meni se dešavalo da neko posle nastupa kaže, meni je ono bilo, ljudi ne očekuju, kad dođu na moj nastup, očekuju da je to nešto sličnije razgibavanje. Zapravo, video si i sam, znaš i ti da nije, pa bude malo i tvrđe, pa kažu, ti si luđi nego što smo mislili, i onda se nađe jednom u 100 neko ko kaže, znaš, ja sam uvređen ili meni to smeta, ali kako ja da ti pomognem tu što si ti uvređen? Da. Sad bih pričao jednu anegdotu, ali pola tih riječi ne mogu reći na jutarnjem programu. Dobro, probaj, ja ću da ih prevodim, ajde. Nemoguće. Nemoguće, samo ćemo prešli. A da li si ti imao neko da ti dođe i da ti kaže da je uvređen tvojim... Ja sam, imao sam jednu ženu, rekao sam nešto za papu, ja mislim. Dobro. Znaš, od prilike u kom smjeru sam išao sa papom. Pa mogu da zamislim, da. I prišla mi je poslije, mislio sam da mi je prišla kao da mi čestita, kao dobro je bilo. Ja sam joj pružio ruku, kao neću se rukovati s tobom, ono što si rekao za papu nije u redu, pa... Jedna mi je prišla njena kćerka i rekla mi da... Da je ona veliki vernik i da... Ne, nego da nije normalna, da je... Moja mama ti nije normalna. Ja nije normalna, da. Pa dobro, znači to ne bi baš... I rekla mi je kao nije normalna, ona je budista. What the fuck? Kakve to veze ima? A što papu brani? Ne znam, ima krst ovdje, ogroman dekolte. Uvijek mi to neukusno bilo kad neko ima ogroman dekolte i onda ovdje krst kao, ja sam hrišćanin. Šta fali Mimi Karadžiću, nije, on ima medalju. Ja sam hrišćanin. Mislim, nema smije. Joj, super, super, da. Dobro. Srki, šta Branko misli o našim protestima, pita Milena. Nisam još bio ni na jednom protestu, ali mislim da je to zato što, znaš kad si, na primjer, ako si u Sarajevu, nećeš otići kod vječne vatre jer ono stalno je to tu, nema potrebe da ideš, otići ćeš neka. Tako da u Beogradu stalno ima protesta, tako da otići na jedan sigurno. A ti si stekao sliku, da pa nije to sad kao must have ovog leta, znaš. Pa znaš šta... Place to be. Meni je ovo jako čudno jer mi u Sarajevu nemamo kulturu protesta, tako ja ne znam kad je zadnji put bio neki protest u Sarajevu, ovdje skoro svaki dan ima nešto, tako da... To je sad, Branko, to si došao si u pravom momentu, veruj mi. Imali smo, sećam se prošle godine protest protiv zagađenja, ja sam mislio izaći milion ljudi, majku mu svi dišu vazduh, pa došlo nas je, u piku nas je bilo možda 10.000. Da, ali dobro, teško mi je potegnuti iz Mirjeva, ne znam, jedino kad mi se neko lično zamjerio da protestuje. Da, to bi već bila krvna osveta. Ako mi Vučić nešto uradio porodici, onda možda... Porodici Krsmanović. Da. Na đubre. Evo, narod asociraš, kaže Slobodan, gost je dobar, ali daj da ga razapnemo. Ličiš mu na Isusa. Ličim mu na Isusa, da. Naći će se neko uređen sad, ova spapa. Ako mislite da sam Isus, okej, mislim, ono... Koja sam ja da protiv riječi. Brkovi mu nisu simetrični, kaže Rade. Nisam mislio da će me toliko analizirati. Mislim da si ovdje na skeneru naše publike. Kad će biti u Zrenjaninu stand-up? Pita Coa. Kad, ne znam, organizuje Srki Slijepčević ili neko ko iz Zrenjanina. Nisi bio u Zrenjaninu. U Zrenjaninu je divna publika, bez vode, ali divna publika. Nemaju vode u Zrenjaninu. Nemaju vodu u Zrenjaninu. 20 godina. Vodu za piće. Jel idu da se napajaju u prvi sljedeći grad? Ja ne znam kako ljudi žive. Zaista, bio sam u Zrenjaninu više puta i svaki put se našalim na nastupu kao... Sad nemaju kao pijeću vodu. Nemaju pijeću vodu. Voda im je puna arsena. Imaju da se tuširaju. Pa vidi, koža ti je najveći organ na telu i ti kad se tuširaš taj arsen iz vode, ne arsen dedić, nego otrov arsen, ulazi preko kože, jel? Tako da ne možeš se kupati valjda ni tom vodom, pretpostavljam, ne znam. Okej. Dosta napet život, znaš, mislim da u Sahari imaju bolje uslove. I sad ono što je meni žao, tu ima, dolazili su nam aktivisti kao što je Guta Grubački, naš prijatelj, ljudi koji se bune u Zrenjaninu, već 20 godina nemaju vodu za piće. Da, to je razlog da se pobuni. Pa, prilično dobar. I ja kad sam bio i kažem to nešto na nastupu i gospođa iz publike kaže, pa šta da radimo? Pa kažem, bunite se majkom, vodu za piće. Znači, kogod da je na vlasti, tražite mu da vam obezbedi vodu za piće. Ja, to je voda, zrak. Shvataš gde smo mi, na kom smo nivou. Tako da protesti, normalno da od kad si došao da je non stop neka buna protiv Dahija, jer voda i vazduh... Ti nisi, ne pratiš politiku, ali juče je naš predsjednik rekao da je naša budućnost u toj industrializaciji, da dolaze firme i rekao je, citiram ga, tamo u Evropi sve kažu prljavo, nećemo prljavu tehnologiju, odlično, dođite kod nas. I sad, znaš, ako su u Evropi rekli da nešto neće zato što je prljavo, zagađuje, imaju neke standarde, ali mi smo u fazonu, ma daj ovde, ovde narod diše na škrge već odavno, ne znam. Branko, nesvršeni apsolvent astronomije. To je, ja mislim, to je citat iz filma. Dobro, da vas nešto iskreno pitam, u dugo ti je pitanje. Da li stvarno mislite da ćemo ostvariti zahteve uz ovakvu opoziciju? Umesto da ostanemo 5 dana ako treba do ispunjenja zahteva i da ne idemo kući. Pa, ne znam. Marko, pozdrav od Marka. Ne znam, Marko, šta da ti kažem. Evo, vidiš da priključuju nam se ljudi i Branko čeka da se njemu lično zameri vlast da bi izašao na ulice, pa ćemo da vidimo šta ćemo kasnije. A evo, kaže Zrenjaninac, Zrenjaninci idu u Sremske Karlovce da pune vodu na javnim česmama. To je odgovor na tvoje pitanje. Je li to neko iz Zrenjanina koji provjereno govori ili... Ja pretpostavljam, da, ili je neko kod koga dolaze. Je li žene nose vrč na glavi? Ne znam. A kažem ti, eto, nisi, moraš da obiđeš Srbiju. Kaže, Goran iz Valjeva, gost je odličan pozdrav. Eto, Branko, kupi neku diplomu i bit ćeš gradonačelnik Beograda ko Šapić, baš si cool, kaže ti Jasmina. Ja sam znao da će žene da pozitivno odreaguju jer sam bio prisutan to i ne znam koji sam te moj zvao da nastupamo zajedno jer kad ti tvojih 2 metra izađeš na scenu i ja posle ovoliki izađem, ja sebi još više spustim vrednost, čoveče. Ne, sumnjam. Ja sam previsok, nisam na pravo mjerilo. Upravo si, tamo gde ti je glava, to je vazduh razređen, uopšte nismo u istoj gustini. Samo nek ti gost ostane u Beogradu, steći će i on kulturu protestovanja. Oće sigurno, mlad je, 28 godina. Da, samo polako, mislim, različamo se u tom smjeru. Jesi našao devojku u Beogradu? Ne. Ne? Momka? Nešto? Ne, nisam. Ja znam da voliš devojke, ali poverujem... Rekao si sve bi radio, pa zato te pitam. Apsolutno je sve. Znači, slobodan je devojke, slobodan je Branko. Nemoj me reklamirati. Pa moram, brate, da te udomim. Sutra dođe ovde i Snaja. Vidi, ja radim protiv bele kuge. Kaže, pozdrav momci, dobri ste, vaše mišljenje o Jeselniku, odnosno Jeselniku. Anthony Jeselnik naginje na crni humor, meni je fantastičan. Da, volim ja Jeselnika. Da, on je poreklom Slovenac, Jeselnik, zato je i Elvis i napisao. Meni je jedan od dražih, baš sam ga juče poslao našem mladom kolegi Viktoru Bursaću, koji je rekao da je počeo da piše crni humor, rekao, evo ti, pogledaj, uzmi Mustru da vidiš kako to radi. Da. Majstor. I recimo, eto, to je dobar primer crnog humora Anthony Jeselnik koji ima najcrnji mogući humor, ali je jako duhovit. Da, i sažet sve su to one-liner, jedna rečenica, šala, jako je sažet. I on ima onu filozofiju ekonomije riječi. Svaka riječ koja je u šali, bez nje ne može šala da funkcioniše. Tako je. Što je previše čista filozofija za mene, jer ja volim malo da dodam viška, da ukrasim, da... da napravim digresiju, da... Tako je, to su sad veštine i ja sam vremenom vidim... Ali to je preferencija, mislim, od čovjeka do čovjeka. Tako je, ali je i bitno destilovati materijal da bi dobio ono... Da. Taj deo je neophodan da bi bilo... Da se dođe do jezgra. Da se dođe. I onda ide improvizacija. Ti isto voliš da improvizuješ sa publikom i video sam da to uspešno radiš. Kako si taj deo? Ja recimo dugo nisam imao taj moment. Više sam se držao kao ovaj iza tebe George Carlin. Ja izlazim da ispričam svoj materijal. Ja volim da se držim toga. Jedina improvizacija koju imam s publikom je zapravo kad obraćam pažnju na ono što se trenutno dešava. Ako šala ne prođe, tad moram ući u nešto sa publikom. Ali nikad neću prići nekome u prvom redu i kao, kako se ti zoveš, da ih maltretirati. Jer nisam dobar u maltretiranju ljudi. Što je odlično. I onda krenem i onda on kao, dolazim iz Požarevca. Ja kao, dobro, kako se ti zoveš? Onda idem redom, nemam tu uspjena. Bilo je tih komičara gde krenu u neku improvizaciju pa nemaju dalje šta. Da, to je mučno gledati. Čime se ti baviš? Stvarno? A ti? To je interesantno, da. Moraš da imaš neku foru. Dobro, idemo, ja mislim da možemo na reklame. Jeste zvali na reklame? Može, dobro. Idemo na kratke reklame, vraćamo se, Branko i ja, evo, kaže Keanu, dobrodošao u prestonicu. Eto, kratke reklame, Branko Krsmanović, kineski, Keanu Reeves i ja, vraćamo se za nekih 10 minuta. I evo nas u posljednjem delu današnje emisije, stiglo je mnogo poruka, Branko, svi te hvale, nema niko nikakvu zamerku, evo, kaže Milan Branko, kad se ošiša isti Srđan Dinčić. Ne znam, moguće. Mogu bi da budeš Dinčićev stand-in. Kaže, Aleksandar, troje Sarajlija dolazi na Brankov nastup u srijedu. Ema, Tamara i Saša. Divno, nećete zažaliti. Jel neće, Branko? Ja se nadam da neće. Nemoj zase reći. Postoji mogućnost. Postoji mala mogućnost. Ali, dobro. Nešto smo pričali pre emisije, pa evo, jedan zanimljiv članak sam našao na portalu B92. Kaže, šta se nalazi u drogi? Dobro. Znaš šta je droga, znaš? Znam, znam. Od sad besplatni testovi za sadržaj u narkoticima. Ljudi koji koriste droge od sada će u Berlinu moći besplatno da provere supstance do kojih su došli, da vide šta sadrži i da li su čiste. Takozvani drug checking počinje posle dugogodišnjih razgovora i priprema, saopštila je zdravstvena administracija gradskih vlasti. Analize će raditi Institut za sudsku i socijalnu medicinu u pokrajine Berlin. Narkotici kao što su marihuana, hašiš, kokain, ekstazi i speed mogu da se predaju na testiranje u 3 savetovališta. Znači, ideš u savetovalište da pitaš šta sam ja ovo kupio, koja je ovo ilegalna supstanca. Takođe se planira organizovanje savetodavnih razgovora i otvorena vrata u savetovalištima. Dobro. To predlažu da uvedu ovde nekad, jel? Ne ovde, u Berlinu. A u Berlinu smo predlažu. Posle lokalnih izbora 2016. socijaldemokrate, Levica i Zeleni su odlučili da u koalicioni sporazum ubace ovu vrstu testiranja. Nakon toga su počele pripreme u kojima će učestvovati javna tužilaštva i policija. Neki od kritičara kažu da će analize zabranjenih supstanci podstaći dalju upotrebu. Da, ali da li će prvo biti dekriminalizovana droga, jer u suprotnom šta sprečava policiju da ti samo sačeka ispred? Misliš da je ovo navlakuša? Pa ja, jer ti dođeš kao, da li je ovo što ne smijem da imam kod sebe, 100% ono što ne smijem da imam kod sebe, onda oni kažu jeste i onda izađeš kao, molim vas samo nas pratite. Znači nije prašak za pecivo, ovo je čist kokain. U tom slučaju ja bih radio prvih 5-6 puta došao sa 2 grama deterđenta i onda bi 7. put došao sa kokainom i onda će on pomisli kao, pusti njega. Evo ga Branko sa deterđentom. To je onaj što mu uvaljuju deterđent samo. To je onaj iz Mirjeva, da. Samo ga pusti da izađe. Koliko plaćaš deterđent po gramu? Au, brate, mili. Nemojte da vam govorim. Misliš da je to? Da, to je dosta zanimljivo i ne znam šta je cilj. Mora biti dekriminalizovan jer nema smisla da... Znam, ali kako da dekriminalizuješ kokain, čoveče? Pa ima, ja mislim da je u Portugalu dekriminalizovano. Kokain? Sve. Heroin, sve je dekriminalizovano. I možeš da se drogiraš? Nije legalno kupiti, ali te niko neće uhapsiti ako imaš. I oni imaju te institucije i onda ima smisla. Taj deo mi nije jasno, nije legalno da posjeduješ, ali ako ti nađu reći, ajde šta sad. Ja. Zanimljivo. I onda odeš do Berlina, ti ćeš moći avionom. Ali ovo sam ja samo jednom čuo od nekog nekad, tako da nije provjerena činjenica. Sad sam skonto ovo govorim na televiziji. Da. Ko zna šta ćete sačekati? Apsolutno ne znam. I da li su te oči od neprospavanih noći, ali nije, Branko se ne drogira, to pouzdano znam. Branko, naš predsjednik Vučić je rekao da je samo jednom video kada je išao na gostovanje kao mlad radikal na neku utakmicu, da je video nekog čoveka koji duva lepak. Miriše lepak. To je najdalje što je on video nekog da se droge, ali... Pa dobro, ne može predsjednik reći kao je, bio sam jednom šmrkao smo kokain sa kurvi. Sa kurvi? Bilo je pravo, dobro, ne može to reći. Kao vidio sam klinca šmrkao je lepak. Da, dosta dobro. A i lepak ne moraš da nosiš na analizu, znaš, kao da li je ovo pravi sintelom tigar. U stvari nije šmrkao lepak, nego je puhao vrećicu. Da, ne znam. Nemojte šmrkat lepak. Da, nemojte. Reci ne lepak. Da, koju drugu kampanju da sprovedemo, ali dobro, znači ljudi u Berlinu moći će od sada da testiraju svoju drogu. Kako što izgleda, mislim, kad se uvede birokratija u testiranje, da li moraš, pa ćeš morat sa ovjerenim kopijom rodnog lista otići tamo, je li to procedura, je li... Pa ja ne znam, vidi, možda je samo dovoljno da doneseš neku drogu u policiju i da kažeš proverite mi šta je ovo. Zamisli da neko sad koji je navikao na te standarde u Berlinu dođe u Beograd i kao ode u policiju. Dobar dan, možete mi proveriti da li je ovo pravi? Sedi druže. Kad si došao kažeš, gde živiš? Dobro. Doktorka, je li mi ova gudra dobra? Jeste. Hvala, prijatno. Srki, reci mom Sarajli, stani, čekaj, pobeže mi poruka mnogo. Srki, reci mome Sarajlije dragom da nije prvi put na televiziji, već kako naše novokompanovane Sarajlije kažu prvi put na televizoru. Pozdrav vama dvojici nadan. 15.500 km od moje Drvenije. Pozdrav nadane. Eto. Znači, kaže Branko, čekam da bude lično. Koliko sutra može da... Gde pobeže? Izbrisa poruku, Katarina. Šta bio ovo? Da ne čekaš da bude lično, Branko, nego da izletiš na ulicu. A da, hoću samo da neke obaveze. Razgibavači na Filološkom fakultetu će u četvrtak biti organizovan protest u 14 časova jer niko nije odreagovao na peticiju koju je potpisalo više od 100.000 ljudi. Društvo za srpski jezik i pridruženi se bore za zaustavljanje, urušavanje našeg školstva. Svratite, objavite, podržite Aleksandra. Svakako podržavamo, nadamo se i da ćemo svratiti. Dakle, na Filološkom fakultetu u četvrtak od 14 časova protest. Ja ću sigurno doći jer sad osjećam kao da moram, sad kad sam ovo rekao. Morao bi. Morao bi i evo, neko je napisao, neka ženska osoba, jel? Da bi te povela na protest, Rado. Okej. Evo ga, Sanela. Evo, povešću ga ja sa Mirjeva na protest ako se plaši da će da se izgubi. Može. Znači, mogu bi... Jel ima auto, jer ne volim da idem autobusom? Pa vidi, slušaj, ako ćeš da rušiš državu, ne možeš da biraš, razumeš? Ja bi auto ako može. Neki auto i da ne bude zdvoja vrata jer si visok. Klima, treba mi klima. Auto da nije stariji od 5 godina? Ni slučajno. Nikako. Bi ga razmazio si se, došao si na previše dobro. Spasa, kaže, evo, verujte, ja živim u Karlovcima i uvek se rastužim kad vidim zrenjaninske table. Zbog vode. Znači, ipak dolaze Zrenjaninci da sipaju u Karlovce. Kad se rastuži, kad počne plakat, nek mu ližu suze. Kao fiziološki rast. Vera kaže, ovde je jedna majka sa bebom. Super ste, pozdrav iz Zrenjanina. Vera, evo, baš pričamo o Zrenjaninu i poznajemo Branka sa lepotama Srbije, da smo i bez vode u nekim delovima. Evo, sad će došli su ovi Norvežani u EPS, možda ostanemo i bez struje. Ne znam šta će da se dogodi sada, ali... Da je napeto, jeste. Volim Raju koja valja crni humor. Naprimjer, Vladetu Jankovića. Ko je to? Vladetu Janković. Vladeta je političar, ne znam što crni humor. Ma da je on isto duhovit. Dobro. Tvoj gost je isti kao Kit Harington, Jon Snow iz serije... Game of Thrones. Gledao Game of Thrones? Ne. Glavni junak Kit Harington. Znam ko je, to je onaj... Ukrznu je stalno. Pa, da, ukrznu lep momak. Poredite sa lepim ljudima. Kad ćete doći u Zrenjanin, Coa, odgovorili smo kad neko pozove, vrlo rado. Ja sam više puta nastupao u Zrenjaninu, vodio i one dane piva svoje vremeno. Sad preko leta imaju festival Dani piva u Zrenjaninu. Lepo. Budu koncerti. Primarnost tekućina. Šta? Imaju festival piva, ali vode ne. Pitanje je od čega se pravi pivo. Srđane... Dobro, ovo hoću da pročitam. Neko iz Kraljeva koje gleda, evo, konačno kritika. Nije mu se dopao tvoj nastup u Kraljevu. Pa pričali smo o tome, Vladimiri, nema šta... I recimo ime i prezme samo. Da, ovo je lično. Vladimir je član SNS-a i pozivate da izađeš na proteste. Vladimire, mi smo naravno izloženi svakoj vrsti kritike. Na kraju krajeva nije lak posao. On jeste izašao ne znajući... šta ga očekuje u Kraljevu i dobro... Ne znaš da ste loša publika, da. Da ste očajna publika. Ne, publika je bila dobra, samo nije bila pripremljena za tebe tako. Veruj mi, Vladimire, sutradan isti taj nastup. Šta je Vladimir rekao? Pa evo, kaže, nije mu se dopao tvoj deo nastupa. To nije konstruktivna kritika, mislim. Nema veze. Ima navedi razlog. Zato što je bilo... Nije mi se svidjelo, Vladimira. Pa zato kažem, da pozovemo, jeste, evo Mladen, danas u 18 časova ispred 6. Beogradske pozvao je profesor na protestu i 6. Beogradska se buni protiv direktora, direktorke, danas u 18 časova, znači u 6 ispred 6. Beogradske gimnazije protest. Imaš da biraš protest? Ako se ne poklapa, doći ću na oba. Odlični ste, pozdrav iz Novog Pazara, hvala Ismaile. Tvoj gost više liči na John Wicka. Pa John Wicka igra Keanu Reeves. Da. Znači da sam bio u pravu. Ima jedan trenutak gdje stvarno ličim na Keanu Reevesa. Ima u Matrixu jedna scena gdje on gleda u ogledalo i po prvi put se slama realnost, kao puca ogledalo i kako puca ogledalo tako se njegova faca malo deformiše. I u toj sekundi ako zaustaviš, identično. Isti Keanu Reeves. Evo kritikuju i mene, kaže Dragan Srki, malo si nadmen nad divnim momkom. Bože, sačuvaj. Ne znam, Branko, ja te maltretiram, tuži me za momka. A za tebe kaže divno stvorenje. Divno stvorenje, jao. Znači nisi još homo sapiens, ti si stvorenje. Blago meni. Eto, divno stvorenje Branko. Dobro. Znam da to treba da bude kompliment, ali ga ne osjećam na taj način. Da. Ja nisam uvređen, kako da ti kažem, naučio sam da primam to. Neko me pitao, Srki, da li se sjećaš svoje prve emisije u razgibavanju? Sjećam se, to je bilo dosta turbulentno, ima više od 2 godine tome kad sam došao. Doduše, prvo razgibavanje mi je bilo na radiju kad sam gostovao pre nekih 11 godina, ali da, ako ste mislili da je slično kao Brankovo prvo pojavljivanje, pa i nije. I nije, ja sam tad već imao neko iskustvo, ali ti si za prvi put kao Alcaraz. Mlada nada, ja položem velike nade u tebe da ćeš puniti... Divno stvorenje, stvorenje sam, jel? Da. Veliki pozdrav iz Marseja za najbolju ekipu emisiju. Redovno vas gledam, najbolja emisija, pozdrav za gosta. Gleda vas čitav region, inače sam Albanac sa Kosova, ali volim vašu emisiju. Hvala ti, prijatelju, živ bio, super. Konačno neki dobar frajer u emisiji, kaže Zlata. Eto. Hvala, pa ne, ovu košulju volim, a ne, misli ste na Branka, dobro. Ima lepšu kosu od Keanu Reevesa, a ste se uvatili za Branka, čoveče. Ništa, ovdje ćemo sljedeći put šipku da instaliramo i malo, jel džuskaš? Ne. Mogu bi da počneš? Ne, ja krut sam, loš sam plesač. Da, na ovo krut, da, misliš da je to... Da, u konstantnoj sam erekciji. Mada, posmatrajući tvoj gosta više liči na Gremlina, Miloše. Miloše, hvala ti Miloše, napokon. Ne, Gremlinčić, dobro. Da. Srki, samo se ti zezisam. Ova emisija bi mogla biti samo ja koji stojim pred kamerom i ljudi me upoređuju sa raznim stvarima. Nisi zamišljao ovako svoje prvo gostovanje? Nisam zamišljao, da ću biti kao, isto kao iz onog... Najgore mi je divno stvorenje do sad, iskreno. Draži mi je Gremlin od divnog stvorenja. Divno stvorenje kao da sam... Neki diminutiv, da, nešto. Da, kao da sam jagnje pred klanje nekako. Kao, baš ga je teško. Pa divno stvorenje, sad ćemo te prekati. Moraš pogledati tu stranu dok ga hvalje. Gospode, Bože. Rekao sam vam da je njegov crni humor. Ovdje do duše nema humora, samo je crno. Kaže, samo se ti zezaj sa Matrixom, pa kad ustane Branko poludi, ovdje počne da razbacuje sve po studiju, kao u Matrixu. Neće, valjda. Neće. Pozdravi Stuzle, Sajdina, jao, kakve nam je slike, Rahat Lokum i Filđan Džezva. Divno, pozdravi Stuzle. Žao mi je što Vučić nije ništa jeo na četničkom obredu, samo zero kola. A, bio je na svadbi kod svog kuma. Pa dobro, šta da radimo? Takav je čovek. Da, dobro. Naučio sam da primam kritike. Da, Andrija. Jesam, šta da ti kažem. Dobro, evo nas na samom kraju emisije, Branko. Tu smo, lagano završavamo. Jel bih hteo još nešto da kažeš ovom narodu? Ne. To je to. Svojim rečima ništa. To je to, da. Dobro. Vidjet ćemo se sljedeći put nekad. Biće sigurno sljedećeg puta, svakako te očekujem. Mi smo pričali odavno da ćeš nam ti doći u goste i drago mi je što je, evo, imali smo priliku do kraja ove sezone da se podružimo u razgibavanju. Ja ti želim puno uspeha, znam da ćeš za koju godinu biti velika zvezda ako nešto ne omaneš usput, ali kažem, verujem u tebe. Dragi gledaoci, ovo je bilo sve za ovaj utorak. Sutra Mare i ja vraćamo se u sedlo. Uživajte, gledajte Novu S i čuvajte se. Pozdrav!